U okviru inicijative Europska šetnja za mir njezini sudionici krenuli su 28. srpnja iz Beča s namjerom da u 23 dana prolazeći kroz 6 zemalja hodajući za mir stignu na odredišnu točku Trst. 30 hodača za mir prošlo i kroz Varaždinsku županiju. U Lepoglavu su stigli vlakom iz Varaždina, te pješice nastavili prema vrhu Ravne Gore i Filićevom domu, gdje su prenoćili, nastavivši dan kasnije svoj hod prema svom konačnom odredištu Trstu. Promovirajući na ovaj način kulturu mira, u Europskoj šetnji za mir sudjeluju hodači iz Australije, Novog Zelanda, Meksika, Irske, Hondurasa i brojnih drugih zemalja.